Nikad više neće biti ista. To je naslutila još na trajetu dok se vraćala kući među hordama turista koji su joj oduvijek bili strani, koji su joj iznenada i bez jasnih razloga postali odbojni. Oduvijek je puno čitala. Malo joj je nedostajalo da završi studij umjetnosti i književnosti. Čitala je s velikom ozbiljnošću sve što je trebala čitati, ali i sve ono što joj se najviše sviđalo, ljubavne romane poznatih pisaca. Što dulji i nesretniji oni bili, to bolje. No, toga dana izležavala se na suncu na palubi i nije mogla pročitati ni jedno slovo, niti razmišljati o bilo čemu drugom nego o prethodnoj noći. Zgrade u luci, tako poznate i vitke još od njezinih školskih dana, sad su joj se činile tuđima i nagrizanim od salitra.